Studio Perlice. Pa gdje ste, dragi naši? Kako ste? Ispred ekrana su i dobro su. Dokaži. Dokaži ti da nisu. Neću, pametniji popušta. Vrlo sporna izreka, ali neka ti bude. Što ćemo danas? Već sam ti više puta rekla da obožavam more. Dakle, ako se mene pita, ostajemo na našem lijepom Jadranu. Onda predlažem jadransku tarantelu. Što kažeš? Meni zvuči savršeno, pogotovo u spoju sa srebrnim perlicama. Slažem se.